Dobar dan svima. Veseli me što ste se okupili u ovakvom broju na jednu temu koja nije vezana za ovaj najveći događaj što nas čeka sutra, dakle utakmicu s Interom. Ugovor o sponzorstvu s Carlsbergom potpisali smo lani uoči utakmice s Barcelonom i za ovu sezonu smo taj osnovni ugovor o sponzorstvu pokušali unaprijed. Prirodno je da se uvjeti suradnje između dva partnera iz godine u godinu poboljšavaju i rade zajedničke nove stvari, te smo ove godine suradnju osnažili kroz zajedničku promociju novog proizvoda, pivo Hajdučko. Dakle, vidite ga ovdje ispred vas. To je pivo od kojeg će dio prihoda ići klubu. Dakle, od svake prodane litre jedna kuna prihoda pripašće Hajduku. Zajednička promotivna prodaja trajati će za vrijeme trajanja nogometne sezone do kraja ove godine, do 31.12.2012. te ponovo od 1. travnja 2013. pa do kraja sezone. Nakon toga nadamo se da ćemo ugovor dalje unaprijediti i suradnju nastaviti. Vrlo sličan model suradnje Hajduk ima već dvije godine sa tvrtkom Orbico za prodaju upaljača sa Hajdukovim grbom, od kojeg prihod također ide kuna po upaljaču, ide Hajduku. I ta suradnja pokazala se izuzetno dobrom i siguran sam da će sa pivom biti još bolje, jer valjda će ljudi više pit pivo nego što puše. Interes za ovaj oblik suradnje, vezivanje uz Hajduku, zajedničku prodaju i promociju i stupanje našeg intelektualnog vlasništva grba imena postoji od strane drugih tvrtki, pa evo koristim prigodu i vjerojatno ćemo, očekujem da ćemo u budućnosti najaviti i još nekakve slične projekte. Hajduk je snažan brend i sve više tvrtki to prepoznaje. Ako gledamo samo osnovne brojke, vrlo su jasne. Hajduk je najgledanija momčad u našoj državi što se tiče posjećenosti na stadionu. Dakle, mi sami imamo gledatelja više nego cijela liga skupa. Po pitanju televizijske gledanosti također, a evo vidjeli ste šta se dogodilo sa utakmicom za Inter. Karte su praktički u jednom danu rasprodane, potražnja je izuzetno velika i da smo imali dvostruko veći stadion, mislim da bismo ga ispunili. U suradnji s Carlsbergom planiramo i niz promotivnih akcija i ja vas pozivam dakle, da nakon predstave zajedno nazdravimo s ovom pivom ovdje. Znam da je malo rano, ali evo, vjerujem da ćete se rado. Dobro, nije baš prerano. Eto. Evo i sad prepuštam riječ gospodinu Dončevu koji će malo kazati više o samom proizvodu i kako to sve skupa ide. I'm really very glad today that we announce and we move our cooperation with Hajduk Club at another high level in cooperation. And of course, we believe and we are sure that this closer cooperation with Hajduk will bring for both sides a win-win situation. Vjerujem da će dakle, ovo unapređenje ugovora i suradnje sa Hajdukom doći do jednog pozitivnog rezultata i za Hajduk i za nas kao njihovog partnera. As Mr. Bribić already said, one of the activities that we gonna to use and to implement this year, this for any liter beer sold from Hajdučko, one kuna will go in the club. And what you will do with this money will be decision of the new management of the club together with the fans here. Dakle, jedna kuna prodanog hajdučkog piva ide u fond za Hajduk, kojim će raspolagati klub i naravno oni će upravo će odlučiti način na koji će raspolagati sa tim sredstvima. This activity already started. And I can say that this will last about 6 months, half year almost. Mm-hmm. We start in the middle of July and it will last till the end of this year. Dakle, ova aktivnost je već počela u biti 18.7. i trajeće do kraja godine, dakle više neki 6 mjeseci. Of course, I cannot say how much will be, because this will be depend of the support of the fans. Depends of their consumption of our new brand Hajdučko. Dakle, ne možemo procjenjivati o kojem iznosu prikupljenom će biti riječ, ali naravno to ovisi o prodaji i mi se nadamo da će to biti zadovoljavajući iznos. But I can share with you that we've done similar activity with Medvežak ice hockey team and it was successful, although it was in the winter time, which is not very good time for beer in general, and it was a good amount of money. Here I hope at least we to trap to triple that amount of money.
Dakle, isto aktivno smo radili sa klubom hokeja na ledu Medveščak i to u zimskom periodu kada baš prodaja pive i nije tako visoka i skupili smo zadovoljavajući iznos, no nadam se da ćemo ovom akcijom sa Hajdukom skupiti troduplo više. And of course we will not stop here with this activity only. We will try to find another relevant activity which will be benefit for the local community in general, for all the people living here in Dalmatia. Dakle, ovo je samo jedna akcija u suradnji s Hajdukom. Naime, ideja nam je da dio profita od prodaje hajdučkog piva ulažemo sustavno u lokalno relevantne projekte koji će doprinijeti zajednici na neki način. Dakle, ova akcija Kuna za Hajduka je samo prva i jedna od takvih akcija koje ćemo raditi zajedno sa hajdučkim pivom. And of course, we believe in Hajduk. And that's why we launched this special brand beer here, especially for the people in the Dalmatia region. Dakle, vjerujemo u Hajduk, vjerujemo u našu suradnju s Hajdukom i upravo smo stoga lansirali ovo hajduško pivo koje je u skladu sa, kako su nam istraživanja pokazala, preferencijama potrošača ovdje u Dalmaciji. At the end of my short speech, I will emphasize on the fact that although I'm in the business providing fun for our consumers, we always keep saying and trying to do our best in order to fulfill this responsible drinking. Uvijek u svim našim aktivnostima naravno želimo i trudimo se uključiti naše potrošače, pružiti im najbolji mogući način zabave, no uvijek ističemo ovaj dio odgovornog ponašanja i odgovornog konzumiranja alkohola od strane odraslih i to i u ovom slučaju želimo istaknuti još jednom. And of course Carlsberg Croatia trying to become more and more national company, and of course we believe this will help us to improve our position here, especially in the Dalmatian region. Naravno, kao kompanija, naš cilj je pozicioniranje na nacionalnoj razini sa ovom suradnjom s Hajdukom i sa lansiranjem hajdučkog piva kao kompanija. Dakle, želimo pojačati našu prisutnost i u ovoj regiji. At the end, I would like to use this opportunity to wish success tomorrow in the game with Inter, not only here tomorrow, but also a week later in Italy. Dakle, želim samo još na kraju zaželiti sve najbolje i sreću u sutrašnjoj utakmici s Interom i naravno onoj utakmici za tjedan dana. And we will do our support at most best. Mi ćemo naravno pružiti našu podršku u okviru naših mogućnosti i ono, želimo sve najbolje. See you.